Igrali su utakmice Nizozemska, Gruzija, Europsko prvenstvo, danas je drugi dan. Nizozemska pobila 34-29. Druga utakmica igrala se Portugal i Grčka. Portugal je to dobio 31-24. Upisuje prvu pobjedu u grupi. Slovenija, Finska. Slovenija je dobila 3 razlike, Farske otoce, a sad se još igraju utakmice Danska, Češka u 8:30. Danci su tu favoriti protiv Češke, ali nisu ni Čehi za bacit. Iako su Danci svjetski prvaci, imaju osvojeno svjetsko zlato. Češka je isto dobra reprezentacija, ali bit će to zanimljivo. Nadam se da će možda biti neke neizvjesnosti, ali mislim da je to pobjeda Danske. Norveška, Poljska, to će biti zanimljivo, to će biti dobro, napeta utakmica, tu bi svašta moglo biti, možda Norveška pobjedi. To će biti neizvjesno, isto 8:30 i Švedska, Bosna i Hercegovina, Švedska koja brani zlato iz prije 2 godine, osvojeno, igra protiv Bosne i Hercegovine u 8:30, pa će to biti jako isto zanimljiva utakmica i bit će zanimljivo pogledati. Naravno, sve te utakmice su na Voju, se gledaju. Tako da, eto, vidjet ćemo dalje što će biti što se tiče rukometa. A igra se i naravno Španjolska i Superkup, druga utakmica Kupa kralja, igre Barcelona i Osasuna. Barcelona koja je naravno favorit protiv Osasune, ali nije ni Osasuna da nije za bacit. Oni bi, ako pobjede Barcelonu, igrali protiv Reala finale. Nadam se da će možda čak i igrat finale protiv Reala, ali ćemo vidjeti. U 8 sati se ta utakmica igra. To će isto biti jako zanimljivo. Naravno da je tu Osasuna nije favorit, ali nikad favoriti ne pobjeđuju kao što je Barcelona, pa tako može svakakih biti iznenađenja. Naravno, to je prijenos na Areni, ko će gledat, bit će zanimljiva utakmica. Pa onda vidjet ćemo ko će se priključiti Realu u finalu Kupa kralja, ove utakmice koja će biti. Hvala vam lijepo na komentiranju i vidimo se u drugom videu.